Dobar dan, gledate prvi dnevnik federalne televizije. Iz emisije izdvajamo. Danas istječe rok za dostavljanje prijava za koalicije na predstojećim općim izborima u listopadu. Tko će s kim? U ladici državnog tužiteljstva više od 40 prijava zbog negiranja genocida. Udruženje Pokret Majke Enklava Srebrenica i Žepa pozvalo tužiteljstvo da radi svoj posao. Zmajevi dočekuju Finsku na Bilinom polju. Borba za prvo mjesto u skupini 3 B lige nacija. Danas u 16 sati istječe rok za dostavljanje prijava za koalicije na predstojećim općim izborima u listopadu. Nakon što Središnje izborno povjerenstvo BiH izvrši provjere i ovjeri koalicije koje ispunjavaju uvjete, rok za podnošenje kandidatskih lista počinje 22. lipnja i traje do 4. srpnja, podsjetili su iz SIP-a BiH. Ured visokog predstavnika u BiH Kristijana Šmita pozdravio je dogovor koji su postigli predstavnici BiH parlamentarnih stranaka na sastanku u Briselu. Na ovaj način Bosna i Hercegovina će napredovati na svom putu ka Europskoj uniji, koji su dogovorili BiH političari u prisustvu predsjednika Europskog vijeća Charlesa Michela i visokog predstavnika Unije Josepa Borrella. Navedeno je na službenom Twitter profilu OHR-a. Oglasilo se i američko veleposlanstvo u našoj zemlji, ali s nešto oštrijom porukom. Oni koji ne ispune svoja reformska obećanja i umjesto toga nastave sprječavati Bosnu i Hercegovinu da ispuni svoj puni potencijal, trebaju odgovarati. Zastupnici vanjsko-političkog odbora Europskog parlamenta usvojili su u Briselu ovogodišnje izvješće o Srbiji, a glasovat će danas i o izvješćima za Kosovo i Bosnu i Hercegovinu. Odbor će glasovati o nacrtu dokumenta, nakon čega će zastupnici Europskog parlamenta o njemu glasovati u srpnju. Ovaj dokument, utemeljen na izvješću Europske komisije za 2021. godinu, dopunjen je brojnim amandmanima. Američki predsjednik Joe Biden produljio je izvanredne mjere u vezi sa Balkanom za godinu dana prema odgovarajućoj uredbi koju je objavila Bijela kuća. Prvobitnu uredbu o izvanrednim mjerama povezanih s regijom koja je na snazi još od 26. lipnja 2001. godine donio je tadašnji američki predsjednik George Bush mlađi. Prema zakonu o suočavanju s neobičajenim i velikim prijetnjama po sigurnost Sjedinjenih Država. Akti ekstremističkog nasilja i opstrukcionističkih aktivnosti te situacija na Zapadnom Balkanu koja koči napredak ka efikasnoj i demokratskoj upravi i punoj integraciji u transatlantske institucije i dalje predstavljaju neobičnu i izuzetnu prijetnju po nacionalnu sigurnost i vanjsku politiku Sjedinjenih Država. Održan je drugi krug saslušanja povjerenstva Američkog zastupničkog doma o upadu u Kongres. U središtu pozornosti u drugom krugu su izbori 2020. odnosno svjedočenja najbližih Trumpovih suradnika o izbornoj krađi, kako to bivši američki predsjednik naziva. Predstavnički dom Američkog kongresa nastavio istragu o upadu na Kapitol 6. januara. Drugi dio istrage tiče se izborne kampanje i samih izbora na kojima je Donald Trump izgubio predsjedničku titulu. U drugom krugu svjedočili su Trumpovi najbliži saradnici, a komitet je iznio detaljne dokaze o podjelama među Trumpovim pomoćnicima o pitanju da li da prihvate njegov izborni poraz. Predsjedavajući kongresmen Benny Thompson otvorio je pretres navodeći da je Trump iznevjerio povjerenje američkog naroda i pokušao ostati na položaju iako je narod glasao drugačije. Minimum koji trebamo očekivati od svake osobe koja se kandiduje za poziciju od povjerenja javnosti jeste prihvatanje volje javnosti u pobjedi kao i u porazu. Donald Trump to nije učinio. Nije imao dovoljan broj glasova pa je išao na sud. I opet nije imao dovoljan broj glasova. Izgubio je. Ali je iznevjerio povjerenje američkog naroda. Zanemario je volju naroda. Lagao je svojim pristalicama. Lagao je državi. Svjedoci su opisivali da su Trumpove tvrdnje o ukradenim izborima bile povezane sa neredima na Kapitolu kada su hiljade pristalica nasilno ušle u zgradu, a članovi kongresa su satima bili spriječeni da potvrde izbornu pobjedu Josepha Bidena. Pravni tim Trumpove kampanje je bio svjestan da nije postojao legitiman osnov za tvrdnje o prevari, nepravilnostima ili bilo čemu zbog čega bi izbori mogli biti poništeni. Uprkos tome, predsjednik Trump je nastavio provoditi svoje planove za 6. januar. Mnogi naši sunarodnjaci služe kazne jer su vjerovali u ono što je Donald Trump govorio o izborima i shodno tome djelovali.
Marširali su prema Kapitolu na njegov zahtjev i stotine njih je u zgradu koja je srce naše ustavne republike držalo pod opsadom i u nju nasilno ulazilo. Odmah s početka noći nakon izbora predsjednik je tvrdio da je u toku velika prevara. Koliko sam mogao procijeniti, to je počelo prije nego što je bilo ikakvih naznaka o traženju dokaza. Dokaze i mišljenja je sad kao i Donald Trump u saopćenju javnosti dugom 12 stranica kao odgovor na istragu. Bijela kuća je u rasulu. Demokrate su ove sedmice Bidena proglasili nesposobnim za kandidaturu za novi mandat. I na šta se Kongres pod kontrolom demokrata fokusira? Na prijeki sud, nadajući se da time odvrati pažnju američkog naroda sa velike patnje koju trpi, istakao je Donald Trump. Istraga o 6. januaru koju provodi nepovjerljiva komisija je prevara i vrijeđa sve što nam je sveto u našem ustavu. Da imaju ikakvih stvarnih dokaza, održali bi prava saslušanja sa jednakom zastupljenosti. Nemaju ih, pa koriste bespravno osnovanu komisiju da bi napravili predstavu za američki narod u posljednjem pokušaju vrijednom sažaljenja da američku javnost još jednom obmanu. Uprkos Trumpovim tvrdnjama, članovi komisije kažu da su otkrili dovoljno dokaza da bi sekretarijat za pravosuđe mogao razmotriti podizanje krivične optužnice protiv bivšeg predsjednika, što bi bio događaj bez presedana u američkoj politici. Stanje na istoku Ukrajine je teško. Sjeverodonjeck je skoro pa potpuno izoliran, budući da su mostovi u okolici grada srušeni. Ruske snage napreduju i prema Harkovu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski poručio je kako je stanje u Donbasu teško, da je hitno potrebno još artiljerije, a sunarodnjacima je obećao da će vratiti Krim. Sjeverodonjeck je 110. dan našoj obrani. Naravno, oslobodit ćemo i naš Krim. Zastava Ukrajine će se ponovo vijoriti nad Jaltom i Sudakom. I neka svaki ruski zvaničnik koji je oduzeo našu zemlju na Krimu zapamti. Na toj zemlji nikada neće imati mira. Udruženje Pokret Majke Enklava Srebrenica i Žefa pozvalo je tužiteljstvo Bosne i Hercegovine da hitno i prioritetno obradi više od 40 podnijetih prijava za negiranje genocida, zločina protiv čovječnosti ili ratnih zločina. Kažu da bez obzira na to što je od izmjena kaznenog zakona prošlo skoro godinu dana, oni koji su podnijeli prijave nemaju nikakvu informaciju što je s tim prijavama. Kažu kako je konačno vrijeme da se počne primjenjivati takozvani Inckov zakon. Mehanizmi zaštite od govora mržnje u Bosni i Hercegovini tema je okruglog stola koji je organizirao Centar za istraživačko novinarstvo iz Sarajeva. Protekle dvije godine u okviru regionalnog projekta borbe protiv govora mržnje radili su na izvješću zajedno s medijskim organizacijama Zapadnog Balkana. Među ostalim, prisutni iz različitih oblasti imali su prigodu razgovarati o mogućim sankcijama za one koji šire govor mržnje te o ne manje važnom kako pomoći onima koje su žrtve ovog problema. Govor mržnje kao problem nije novi, već ima bezbroj izvještaja koji se bave samom pojavom. Međutim, ono što nama nedostaje i to nam je u stvari prilika da nas o tome razgovaramo je kako smanjiti, odnosno kako reagovati, kako sankcionisati one koji učestvuju u govoru mržnje, koji ga iniciraju, koji ga na kraju krajeva šire dalje, jer smo svjesni da društvene mreže prvenstveno omogućavaju širenje govora mržnje bez ikakve kontrole. Postavlja se prosto pitanje u jednom trenutku ko treba da stane iza tog te osobe. Da li je to društvo, da li je to struka, da li je to ili ćemo ga prepustiti samim sebi da se nosi sa svim tim kako zna i umije. A ako ga prepustimo samom sebi, bojim se da vrlo lako može se desiti da izgubimo dobre novinare, dobre ljude, znači one koji imaju hrabrosti da nešto kažu što se ne sviđa drugima. U Sarajevu je održana završna konferencija projekta Inkluzija za sve. I organizatori skeptični uz pitanje inkluzija ili iluzija. Cilj projekta je, kažu, omogućiti razvoj potencijala i ostvarivanje prava na obrazovanje i socijalnu uključenost za djecu s poteškoćama u razvoju na području Tuzlanskog kantona.
završnoj konferenciji svakako ćemo govoriti o tome što se postiglo po pitanju inkluzije na području Tuzlanskog kantona, ali sigurno ćemo se doticati nekih dobrih praksi na području recimo Unsko-Sanskog kantona i imat ćemo i predstavnike drugih obrazovnih vlasti u Bosni i Hercegovini. Mi u Tuzlanskom kantonu imamo različite aspekte kada je u pitanju obrazovanje djece sa poteškoćama u razvoju. Imali smo u proteklom periodu, znači putem organizacije, znači Save the Children, imali smo tripove na području grada Gradašca i općine Ivanovići, koje su znači pružale usluge odgoja obrazovanja i rehabilitacije, znači za učenike sa područja Tuzlanskog kantona. U sklopu obilježavanja 120 godina postojanja Hrvatskog kulturnog društva Napredak, u Usori su nizom kulturnih događaja obilježeni 29. dani hrvatske kulture. Na otvaranju manifestacije promovirane su knjige počasnog predsjednika Napretka Franje Topića i župnika Don Luke Brkovića. Dani hrvatske kulture i ove su godine kulturni događaj koji je uz stanovnike Usore privukao ljubitelje kulture iz Tešnja, Doboja, Teslića i drugih gradova. Bogat, ali nada sve kvalitetan program kulturnih događaja nakon pauze zbog pandemije koronavirusa u okviru 29. dana hrvatske kulture priredili su u Usorskome Napretku. Tradicionalno, što zbog kvalitete, što zbog gostoprimstva, manifestacija i ove godine ima regionalni karakter. Dakle, kao što vidite, ovdje su i iz Napretka, i ne samo iz Napretka, iz Doboja, Dobojlije, također iz Teslića, Tešanj nam je, da kažem, prirodno suradnik u svakom projektu koji gradimo, tako i kod njih kad oni bilo što rade. Ovogodišnja manifestacija otvorena je Usorskom promocijom knjiga U službi Bogu i čovjeku Don Luke Brkovića i Bosna i Hercegovina naša domovina Franje Topića. U prvoj knjizi 24 ugledna autora pišu o Brkoviću, župniku koji je rat proveo u opkoljenom Sarajevu i ostao jednostavno samo čovjek. Najveći domet je upravo to da bude neko čovjek, čovječan. Da uvijek bude čovječan i uvijek ljudima u potrebi, bez obzira iz koje naroda, vjere ili dolaze, da im bude na raspolaganju i učini ono što je u momentu kadar učini. Bosna i Hercegovina je nadživjela strane zavojevače, bahate vladare i nepravdu svake vrste. I danas je to, uprkos svemu, kaže Franjo Topić, lijepa zemlja s dobrim ljudima i mnogo mogućnosti. Ima i ovdje puno pozitivno i ne treba ići. Znate, ja mislim, nikad nikome ne bi pomogao da ode. Ono što možemo, hvala Bogu, Napredak je dosta toga učinio, stipendija i ove godine akademske dijeli preko 100.000 maraka stipendija. U okviru ovogodišnjih Hrvatskih dana kulture upriličena je i likovna kolonija Usora 2022, promocija knjige usorsko-tešanjskog autora Ivice Budulice Strikana, izložba slika mladih umjetnika i još mnogo toga. U Nijonu je u tijeku žrijeb za prvo kolo kvalifikacija za Ligu prvaka. BH prvak Zrinski čeka protivnika. Sad kasnije će biti održan žrijeb za prvo kolo kvalifikacija za konferencijsku ligu, a našu zemlju će predstavljati Tuzla City i Borac, dok će Velež svoj put početi od drugog pretkola. Zmajevi večeras igraju protiv Finske u Zenici. Biće to duel starih poznanika i ujedno najveći konkurenata za prvo mjesto u skupini 3 B Lige nacija. Finci su stigli na Bilino polje. U najnezgodnijem trenutku očekuje ih duel sa našim nacionalnim timom. Uz 4 osvojena boda iz 3 odigrana meča imaju po jednu pobjedu, remi i poraz. Naredni meč bit će im prilika da prije septembarskog ciklusa poprave bodovni saldo, no svjesni su da se za to ne pitaju samo oni. Bosna i Hercegovina je veoma dobar tim. Prvi su u grupi, nisu izgubili ni jednu utakmicu. Stoga neće biti lako. Moramo se dobro pripremiti i fizički i mentalno. Ovo je iznimno teška grupa i ako izgubimo, onda ćemo zaostajati 4 boda za Bosnom i Hercegovinom. Ipak, do kraja bismo imali priliku osvojiti 6 bodova u posljednja 2 kola, tako da je još otvorena situacija u grupi. Možemo igrati na različite načine i primjenjivati različite taktike. Vaš tim ima iste vrijednosti i istu snagu kao ranije. To smo već dobro upoznali. Pokušat ćemo iskoristiti sve nedostatke koje ima BH tim.
Naš nacionalni tim trenutno je lider u grupi, moglo je to biti i ubjedljivo vodstvo, no posljednji remi u Podgorici bio je dovoljan da stare poznanike dočekamo s bodom prednosti. U meču prvog kola protiv Finske izvukli smo remi, no jesmo li izvukli pouku u Helsinkiju? Naravno da je moglo biti bolje u nekim trenucima, ali smatram isto tako da smo dobre stvari uradili tamo u Finskoj. Pogotovo dobar pressing smo imali, oduzeli smo dobre lopte, na kraju smo zasluženo izjednačili. Sigurno da je protivnik jedan što dobro poznajemo i on nas, jer smo već puno igrali protiv njih, tako da sigurno da smo naučili neke stvari od prošle utakmice. Posljednji susret na Bilinom polju protiv Rumunije donio nam je i prvu pobjedu u ciklusu, no čini se da smo dobili mnogo više u prethodnim susretima. Mladi igrači koji su zadobili povjerenje Peteva pokazali su da se itekako mogu nositi sa protivnicima. Svaki je tu da daje svoj maksimum, svaki je tu da odradi svoj posao, meni je drago da svi šta, koliko da minutaža dobije, oni pokušavaju da iskoristi svoju priliku. Ključna stvar će biti sutra naše jedinstvo, imamo mi dovoljno kvaliteta da riješimo utakmicu, tako da meni je jako bitno zalagani i da svi odrade ovo što treba da odrade. Na meču koji se igra na stadionu Bilino polje ekspediciju bugarskih arbitara predvodit će Georgij Kabakov. Biće to ujedno i posljednji veoma važan ispit u junskom ciklusu za obje reprezentacije, kako bi mogli mirnije dočekati mečeve koji su na rasporedu u septembru. Nogometna reprezentacija Hrvatske svladala je Francusku u Parizu s 1-0 u četvrtom kolu Lige nacija. Vatrenima je ovo drugi trijumf u natjecanju, a prvi u povijesti protiv trikolora. Hrvati su slavili golom Luke Modrića iz 11 terca u 5. minuti. Veseli smo, sretni smo, odigrali smo dobro. Uspjeli zaustaviti protivnika koji je jako opasan. Nismo dozvolili ni puno šansi. Možda smo i mi neke šanse stvorili koje smo trebali iskoristiti, ali sve u svemu nakon 1-0 i nakon pobjede moramo biti zadovoljni. Za poraz nema opravdanja, nedostajalo nam je snage, energije i karaktera. Tako je i moramo se pomiriti s tim da nismo bili u stanju ostvariti pobjedu. Naravno, prvo se misli na igrače, ali se ovo odnosi i na mene. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros je bilo oblačno u većem dijelu zemlje. Kiša je lokalno registrirana u krajini, sjevernim, sjeveroistočnim i središnjim područjima Bosne. Sunčanije je na jugu i jugoistoku Hercegovine. Najniža temperatura izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 4, a najviša u Neumu 25 stupnjeva. Danas se pretežno oblačno, prije podne uz prolazno slabiju kišu u Bosni. U drugom dijelu dana smanjenje oblačnosti. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najviša dnevna temperatura od 23 do 28, na jugu do 31 stupanja. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.